Jutros nas je prerano i tragično napustila velika kazališna filmska televizijska glumica Mira Furlan. Moja generacija imala je tu sreću i zadovoljstvo Miru Furlan prvi puta gledati na sceni Hrvatskog narodnog kazališta u Zagrebu u predstavi Šteta što je kurva Johna Forda. Partner je bio sjajan Dragan Despot u izvrsnoj režiji Georgija Para. Njih dvoje donijeli su fantastičnu energiju i neku mladost, iskrenost i ono što je Mira u tome donijela, to je uz ljepotu koju kasnije i kamera prepoznala i filmovi i televizija. Međutim, jednu nevjerojatnu preciznost, jasnoću izraza, otvorenost, iskrenost koju je publika itekako nagrađivala. Igrala je Anabelu u fantastičnom komadu Johna Forda i kažem, to je nešto što je svakako za našu generaciju bilo značajno. Nakon toga gledali smo ju kao Petrunjelu, partnericu Mustafe Nadarevića koji nas je tragično isto nedavno napustio. U genijalnoj režiji Ivice Kunčevića. To je stvarno bila fantastična ansambl predstava Hrvatskog narodnog kazališta i Mira Furlan je tu također briljirala. Nakon toga, kažem, opet imali smo tu sreću da smo nakon prve godine sa Jiži Menclom u Dubrovniku na Lovrincu radili Hamleta, gdje je Mira Furlan igrala Ofeliju. U režiji Jiži Mencla Hamlet je bio Lazar Istovski. Što reći, fantastična. I naravno da svi ti proboji koji su se događali, da su nužno vodili tome da su režiseri počeli vidjeti isključivo nju za svoje uloge. To je na filmu krenulo sa Kiklupom Antuna Vrdoljaka, zatim u Raljama života Rajka Grlića, Za sreću je potrebno troje, također Rajka Grlića, Otac na službenom putu Emira Kusturice, poslije toga TV serije Putovanje u Vučjak, Tuđinac Eduara Galića. Krajem 80-ih više boravi i radi u Beogradu, a njezin cjeloživotni partner tada, momak, dečko koji studira, Goran Gajić koji studira u Beogradu režiju, zatiče ih u to prokleto ratno vrijeme, izmještene pogotovo na nju. Možete misliti, takvu zvijezdu, tako značajnu, u tom trenutku gdje se ti moraš jasno i potpuno opredijeliti, gdje ona kaže da cijelog života nije imala taj neki osjećaj definitivnog i jasnog pripadanja, na koji velikim dijelom i ovi ratovi koji su ovdje nastali kreću, iz tih potpuno sigurnih osjećaja identiteta. I njih dvoje, naravno da ne mogu niti u Beogradu naći mjesto, i njih dvoje odlaze u Ameriku. Takva talentirana, sjajna glumica da kako i tamo radi, ali naravno više u kazalištu, kasnije počinje raditi na televiziji, u seriji Babilon. Vraćala se u Zagreb i u Hrvatsku, u kazalištu Ulise su Radeta Šerbeđije i Lenke Udovički igrala je Medeju, u HNK u Ivana Zajca u Rijeci za vrijeme intendanture Olivera Frljića igrala je Kasandru, Kriste Wolf u režiji Nade Kokotović. Kažem, Mira je sama za sebe govorila nakon svih tih iskustava rata da više nigdje ne pripada.